Poštovani ministre, uvažene kolege, cijenjeni gosti, poštovani predstavnici medija. Ovaj izložbeni prostor danas smo zamislili bili drugačije u atrijumu našeg vrtića, ali nas je kiša u tome omela. Nego kiša nama ne smeta jer naša djeca brže rastu kad kiša pada. Poštovani prijatelji, razvoj predškolskog vaspitanja i obrazovanja vremenom je omogućio osnivanje prvih jaslica u Crnoj Gori. Osnivač i utemeljivač prvih dječjih jaslica bila je gospođa Sofija Klikovac, koja je trenutno danas sa nama, a koju uvijek sa radošću dočekujemo. Zahvaljujući bogatoj arhivskoj građi, postavka ove izložbe govori više od bilo koje riječi. Trebalo je da prođe punih 67 godina od osnivanja prvog vrtića do osnivanja prvih jaslica u Crnoj Gori. Tačnije, 25. novembra 1970. godine u tadašnjem Titogradu počela je sa radom prva dječja jaslena grupa. U prvoj generaciji bilo je upisano 51 dijete, a danas ih je samo u javnoj predškolskoj ustanovi Ljubica Popović upisano preko 1100 mališana. Ovaj podatak je dovoljan da se vidi koliko se sve promijenilo i sa nama i oko nas. Svjesni smo činjenice šta znači imati svoju bogatu istoriju i još više šta znači poznavati svoju istoriju. Prošlost nam pokazuje kakvi smo bili, ali nam i pomaže da bolje vidimo kakvi treba da budemo. Imati svoju bogatu prošlost znači imati i svoju tradiciju. A tradicija je upečatljiv, neizbrisiv znak i kulture i kvaliteta življenja, pa stoga možemo biti ponosni što imamo prve dječje jaslice u Crnoj Gori. Ponos i poštovanje tradicije ne znači odustajanje od promjena. U svojih 45 godina jaslice su doživjele brojne promjene. Mijenjala su se djeca, zaposleni, prostori, mijenjao se i način rada i način življenja. Svaka djelatnost, pa tako i predškolska, u svom putovanju kroz vrijeme neizbježno upija pečate tih vremena. Vjerujemo da pedagoška, psihološka, sociološka, medicinska i ostala znanja bivaju sve kvalitetnije utkana u rad stručnih vaspitača, medicinskih sestara i svih zaposlenih u javnoj predškolskoj ustanovi Ljubica Popović. U to ime najsrdačnije vas pozdravljam sa željom da ova izložba bude podstrek za naša nova postignuća i naše nove uspjehe. Hvala vam.